mesec svetli oberkleti. Joj, mama, zima mi je. Joj, mama, zima mi je. Mama, zima je. Evo iz smjera Prerovca, znači ulazimo u LD, znači Dubrovčak lijevi ili lijevi Dubrovčak, ja to zovem LD, dosta mi onak zvuči western i evo ga, uglavnom o tome se radi. Evo. Evo dragi prijatelji, htio bi vam nešto reći, odnosi se na borbu. Ono što vam želim reći je da čovjek koji se ne bori je tužan čovjek. Morate se boriti, morate ići napred i kad vam je teško, i kad vam je poluteško, i kad vam je lagano, i kad ste sretni, uvijek morate ići napred, uvijek se morate boriti. Tužan je čovjek koji nema neprijatelje. Ja imam puno neprijatelja. Jedan od većih mojih i najvećih neprijatelja sam sam. No međutim, evo, ja se borim. Nije meni lako boriti se sa samim sobom i hrvati se svaki dan, iz dana u dan. To je težak zadatak. Naravno, imam i neprijatelje koji me okružuju. Njih ima puno. Ti neprijatelji su demoni. U Bibliji se kaže da je, piše tako da je Isus Krist iz jedne osobe istjerao 2000 demona i zapovjedio ih da uđu u svinje. Demona ima jako puno. Oni nas okružuju, oni nas lače, napadaju i oni nas naravno žele uništiti, dobit na svoj teren i onda nas nagazit, zgazit, stavit nam nogu oko našega vrata. Zato je tu Isus Krist, zato je tu naša čvrsta vjera i zato se mi moramo boriti. Sve skupa pozdravljam, volim, volite svoje prijatelje, ljubite svoje neprijatelje, jer evo, oni vam pokazuju na ispravni način put kojim idete, jer su iskreni, jer vas popljuju, zgaze vas i onda vidite zapravo gdje ste slabi. Evo, to vam je moja poruka. Evo, ja se idem borit i naravno vjerujem da ću pobjedit. Idemo naprijed.
Mesec svetli obergleti, joj mama zima mi je, joj mama zima mi je, mama zima je. Mesec svetli obergleti, joj mama zima mi je, joj mama zima mi je, mama zima je.